He's not going to get a you know. Pošao na cijevi, pošao meni na cijevi, ja sam bio na cijevima, onda ide na ustazi. Mogu je doći i meni ustaz. Ne zube, a u tu ga viče, kako ovi slepci ne bi long da lego, ležo lepa na lopu. A ne, nema niđa na nas. Znači šta je to bilo? Možda je lepar ustao od nekud bio i prišao bio. Ustao prije. Ima 90. Možda i 100, ima i 100. Ogromna mu je glavu. Nego mu je ova glava. I ona simka se čini da ima 200. Jesi, jesi, jesi. Tuke čovječe, ja se mislim da si ti gore prema reki, ali ivaš. Ugoljivo. Ja će ovdje upalim širko u lado da idem dole. Nema ključe. Ja sam bio pošao upal, ali... U izgledu ti. Eto, gdje ti? Gdje ti? Gdje ti? Bitno, ne bi ga tu. On rog pešao. It's